Luka Rijeka bila i ostala najveća hrvatska luka. Njen zavidan geostrateški položaj svoj će puni potencijal ponovno razviti 1. srpnja ove godine kada se Hrvatska pridružuje Europskoj uniji, čime se učvršćuje važnost položaja Rijeke na sjeverno-jadranskom pomorskom pravcu. Luka Rijeka je u većinskom državnom vlasništvu, zapošljava 728 djelatnika, uključujući kooperante na riječkom lučkom području radi gotovo 1000 ljudi. Zajedno s koncesionarom kontejnerskog terminala Adriatic Gate Container Terminal, tvrtkom u kojoj Luka Rijeka ima vlasnički udio od 49%, samo u prošloj godini u Riječkoj luci je pretovareno oko 4,5 milijuna tona tereta. Pa Luka Rijeka je oduvijek bila najveća luka i Hrvatske i nekakvih bivših država ili zajednica država kojima je ona kao takva pripadala, tako da u stvari tu se ništa ne mijenja. Mijenja se samo to da vrlo brzo, dakle 1.7. ove godine, Luka Rijeka postaje i europska luka kao takva i tu mi vidimo u stvari veliku priliku za nas kao luku. A inače Luka Rijeka je najveći operater, lučki operater u Hrvatskoj za suhe terete. Imamo koncesiju 30 godišnju na 7 terminala plus pozadinski terminal Škrljevo koje je naše vlasništvo, dakle nije koncesionirano područje, nekakvih 720 zaposlenih i pogled optimističnih u budućnost. Pa Luka Rijeka je dioničko društvo koje kotira na Zagrebačkoj burzi i još uvijek je u većinskom državnom vlasništvu, nekakvih 85% možemo reći, dakle što direktno država, što državni fondovi, što firme koje su u većinskom državnom vlasništvu, dakle su pretežiti dioničari, jedno 15% je na slobodnom tržištu gdje su i zaposlenici i mali dioničari i tako dalje. Pa Luka Rijeka je prošle godine pretovarila oko 4,5 milijuna tona tereta zajedno sa kontejnerskim terminalom. Kapaciteti su svakako puno veći, sa završetkom investicija koje su u tijeku će se i značajno povećati. Dakle, sam kontejnerski terminal će imati kapacitet od 600.000 TEU-a već ove godine. Tako da očekujemo u skladu sa tim i rast prometa u narednim godinama. Ukupni prihod Luke Rijeka u prošloj godini iznosio nešto više od 191 milijun kuna, dok je dobit veća od 5 milijuna kuna. Aktualna vlada Republike Hrvatske razvoj Luke Rijeka prepoznala je kao državni prioritet, zbog čega predstoje velika ulaganja u željezničku i lučku infrastrukturu. Nakon desetogodišnje investicijske stagnacije, Luka Rijeka za kupnju dvije nove dizalice uložila je 5 milijuna eura, a tijekom ove godine slijedi i obnova pokretne mehanizacije. S oko 40 milijuna eura proširuje se i uređuje pozadinski terminal na Škrljevu, čime će ovaj najveći koncesionar za prekrcaj suhih tereta na području lučkog bazena relativno brzo dobiti nove kapacitete za skladištenje praznih kontejnera, te njihovo punjenje i pražnjenje, nova zatvorena i otvorena skladišta, novu hladnjaču, upravnu zgradu, kao i ostale prateće sadržaje. Pa pozicija cijelog sjeverno-jadranskog pravca, pa tako i Luke Rijeka kao dio tog sjeverno-jadranskog pravca je geografska ili geopolitička datost u stvari. Mi pokušavamo i kroz udruženje North Adriatic Port Association i samostalno tom pravcu dati više na značenju i u budućnosti veći komad, dajmo reći, tog kolača tih roba koje iz Azije idu prema Europi, u stvari skrenuti u sjeverni Jadran, a onda kad su robe skrenute u sjeverni Jadran, nadamo se da će jedan dobar dio tih roba u stvari završiti u Riječkoj luci. Pa budući postajemo dio jednog velikog, ureženog, reguliranog u stvari tržišta Europske unije, mi jednostavno nemamo drugih mogućnosti nego ugledat se na najbolje primjere iz te industrije, ćemo reći, dakle iz lučkog sektora europskog, što je prije moguće preuzeti ta najbolja rješenja, implementirati ih, pokrenuti i završiti investicije jednostavno da bi uhvatili korak i da bi
sve one naše vizije što se tiče i sustava kao takvog, kao efikasnog i konkurentnog, koji će donijeti onda dizanje prometa, jednostavno izvršili i došli do toga. Nažalost, ne radi se samo o 10 godina neulaganja, radi se o značajno više godina neulaganja i ne radi se samo u neulaganja u Riječku luku, nego u cijeli prometni pravac, prvenstveno mislim na željeznice. Dakle, činjenica je da evo, mi smo na pragu ulaska u Europsku uniju 2013. godina, a da u stvari vrlo malo je u ovih 20 godina kao takvog napravljeno i završeno u željeznici. Evo, sad smo bili svjedoci završetka napokon ove, nazovimo, elektrifikacije na ovom goranskom dijelu. Biti će sada i Brajdica završena, ali imam dojam da smo sve to mogli imati već barem prije 5 godina, a ne da se sada tek rade planovi, ne znam, otkupljuje zemljište, rade velike investicije u željeznicu. To smo sve mogli ranije pokrenuti i u ovom trenutku ući, ajmo reći, spremni i sa svim tim, sa svom tom infrastrukturom u stvari u Europsku uniju. Tonaži najviše nosi rasuti tereti u bakru, dakle kad stigne jedan brod rudače sa 160-70 tisuća tona, puno se drugih tereta mora odraditi da se jedna ta količina odradi. Tako da rasuti tereti u bakar, dakle rudača i ugljen za željezare u regiji. Feromaterijali, dakle finalni proizvodi čeličana, su također jako značajni u tom naturalnom smislu. Tu je silos, tu su žitarice u sezoni, tu je jasno hrvatsko drvo, tri hrvatska izvoznika izvoze značajne količine drva preko Riječke luke. I sad, da ne idemo u detalje, zaista postoji puno tih tereta koje radimo. Dakle, postoji Hrvatska kao prvo i hrvatska industrija u svom uvozu, izvozu, jasno koristi Riječku luku. Srbija u dijelu kontejnera, nekad smo imali i završne proizvode feroindustrije, nažalost to Smederevo u ovom trenutku ne radi. Mađarska, Češka, Slovačka, dakle sve ovo što gravitira u stvari Riječkoj luci već dugi niz godina. Luka Rijeka je iskoristila svoje prirodne prednosti, osigurala kvalitetu usluge i razvila partnerski odnos sa klijentima, te na tim vrijednostima izgradila stabilnu tržišnu poziciju društva u zemlji i inozemstvu. Pružanje visoko kvalitetne lučke usluge koju neprestano usklađuje sa zahtjevima svjetskog tržišta osnova je poslovne politike Riječke luke. Na njoj se temelji očuvanje sadašnje i širenje buduće pozicije Luke Rijeka na sjeverno-jadranskom pomorskom pravcu i njena uloge kao važne tranzitne luke za zemlje srednje i srednjoistočne Europe. Pa činjenica da je puno toga već pokrenuto, da se puno toga pokreće i da je Vlada Republike Hrvatske u stvari prepoznala kao državni prioritet ulaganje u željezničku infrastrukturu i ulaganje u lučku infrastrukturu. Dakle, mogao bi podijeliti to na u stvari tri segmenta. Jedno su ulaganje u željeznicu i u riječki prometni pravac u smislu infrastrukture. Drugo su ulaganja koje opet idu preko države, odnosno lučke uprave. To su u lučku infrastrukturu, dakle izgradnje kontejnera, odnosno završetak produženja kontejnerskog terminala Brajdica, izgradnja novog kontejnerskog terminala na Zagrebačkoj obali. I treća stvar je ono gdje smo tu mi kao Luka Rijeka d.d. kao operater, dakle mi ulažemo u svoju modernizaciju pretovarne opreme. Istražujemo mogućnosti korištenja sredstava iz fondova Europske unije, međutim jedno ograničenje nam je tu što u stvari mi nemamo previše vremena čekat sve to skupa, jednostavno moramo već u ovoj godini krenuti u neke investicije, tako da vidjet ćemo u nekakvoj budućnosti šta tu možemo napraviti. Vjerujem da je tu u stvari lučka uprava ta koja ima i više manevarskog prostora za iskoristiti ta sredstva. U ovom prethodnom razvoju, dok nismo bili članovi Europske unije, naši konkurenti na sjevernom Jadranu su u stvari stekli značajne prednosti i imali prednosti, a brisanjem sada te u stvari granice, te dodatne administracije, mi se izjednačavamo sa tom konkurencijom i u tome upravo vidim da u narednom vremenu ćemo
vjerojatno skrenuti nekakve terete koje za sad nisu završavale u Rijeci nego kod konkurenata, da ćemo u stvari pomalo tu razliku u stvari smanjivati. I u Hrvatskoj i u gravitirajućoj regiji Riječkoj luci u stvari, pa i u cijeloj Europi u stvari već 5 godina na neki način traje kriza. Sa 2008. na 2009. značajan je bio pad tereta ne samo u Riječkoj luci nego i u drugim lukama. Mi smo uspjeli ipak nakon tog pada u zadnjih 2 do 3 godine u stvari pad je zaustavljen i mi smo na brojkama, recimo prošla godina 2012. je završena na istim brojkama kao 2011. Dakle, to u ovim okolnostima u stvari držimo prilično velikim uspjehom. Dakle, upravo pokretanjem pa onda i završetkom investicija koje se događaju i na lučkom području i na željeznici i mi kao Luka Rijeka, plus ulazak jasno u Europsku uniju, plus pojačane aktivnosti na komercijalnom privlačenju tereta, mi u narednim godinama definitivno Luku Rijeka očekuju, bez obzira na u biti makroekonomska okruženja i Hrvatske i regije, u stvari, ajmo reći, bolji dan i očekujemo rast prometa. Luka Rijeka je zaista brend u stvari. To brend iz onih prošlih vremena, čak više izvan Hrvatske, znači ovoj našoj gravitirajućoj regiji, nego u samoj Hrvatskoj. To je na razini ono Radenske ili Caladonta ili takvih brendova kojih pamtimo. Tako nešto je zaista i Luka Rijeka.